Nastavak biblijske poduke na temu krštenja u Duhu Svetome koju smo započeli u Splitu. Tamo smo imali tri predavanja i ja sam najavio ovu podtemu, a zove se glad ili žudnja po Mateju 5:6 i po Ivanu 7:37-39, gdje čitamo, ili evo ako kojim slučajem možemo citira, kaže blaženi su ili blago gladnima, tamo spominje i žednima pravednost, ali mi hvatamo princip blago gladnima jer oni će se nasititi. Blago gladnima jer oni će se nasititi. Ja sam se jutros probudio sa mišlju vezujući se na inače iskustvo vjernika i ono što smo sinoć govorili na predavanju čišćenje hrama, kad smo govorili da svaka iskrena žudnja srca automatski prima snagu koja je dovoljna za promjenu, iz čega smo zaključili da ako čovjek ne može ostvariti promjenu, da on to u stvari ne želi. I to u zadnje vrijeme stalno spominjemo. Naime, ako mi žudimo postići ono što on želi, on nam zato daje snagu i to božansku i mi time možemo. Stoga ako smo u svjesnosti ili nesvjesnosti, ne možemo, to je zato što ne želimo. Ista je stvar i ovdje. Dakle, razlog zašto ljudi ne primaju snagu za promjenu je zato što ne žele. Razlog zašto ljudi ne primaju božansku milost, božanske blagoslove, zašto ne primaju silu Duha Svetoga je da istinski ne žude. Ne žude jer ne znaju što bi mogli postići, ne znaju koje je vrijednosti to što bi trebali žudjeti. I zato je ovo po predavanje ova po tema glad ili ti ga žudnja srca za Duhom Svetim. Mi to moramo razumjeti, jer ako mi ne znamo što se nama nudi, mi to ne možemo ni žudjeti. Dakle, Matej 5:6 iz tih blaženstva Isus proglašava sa Maslinske gore i kaže blago gladnima ili blaženi su gladni, oni će se nasititi. Čega gladni? Pa to je princip. Blago gladnima, oni će se nasititi. Na drugom mjestu, najavljujući Duha Svetog Božeg, u Ivanu 7. poglavlje stihovi 37-39, Isus reče, dakle ovako piše, u posljednji veliki dan blagdana Isus ustade i povika, nije šapta, ako je tko žedan, neka dođe k mene. Što ljude nagoni k Isusu da bi primili obećanje Duha Svetoga, o čemu govori u nastavku? Žeđ. Ta žeđ je žudnja, žudnja naše duše za ispunjenjem Duhom Svetim. Primite k znanju, ljude ne primaju jer ne žude. Ljudi se ne mijenjaju jer ne žele. Jel razumijete ovo? Stoga se postavlja pitanje kako probuditi tu žudnju ili glad u duše. Jer srazmjerno našoj žudnji ili glade za onime što nam On rado daje, hvala ti Isuse, jeste kasnije primanje. Koliko mi istinski žudimo, toliko i primamo. Stoga je svrha ovog probudi žudnju u našim srcima za Duhom Svetim Božijim. I to u punini, jer toliko nam pripada. Isuse, hvala ti. Dakle, u posljednji veliki dan blagdana Isus ustade i povika, ako je tko žeda, neka dođe k meni. To znači bilo tko. Ako je itko žedan. Jako je važno da uočimo da je sve za svakoga. Sve od njega što nam je osigurao za sve od nas. Nema izuzetaka. Kaže on tamo u dijelima 2:39, to smo i prošli put citirali, govoreći o obećanju Duha Svetoga. Kaže, ovo obećanje je za vas, za vašu djecu i za sve one koji su daleko, koje pozove gospodar naš Bog. Za sve. Kaže u dijelima 2:17, dok
Petar govori objašnjavajući izljev Duha Svetoga na dan pedesetnice na crkvu, dok je tumačio ljudima koji su se čudili s jedne strane, a podsmjehivali s druge strane, kad su čuli njih 120 koji su bili u gornjoj sobi i svi su se ispunili Duha Svetoga, Djela 2:4, objašnjavajući dakle o čemu se radi, Petar je ustao i podigao glas i pozvao se na proroka Joela. To je poglavlje drugo, 28. do 31. stih u King Jamesu, ili recimo u Šariću, treće poglavlje, prvih 5 stihova, i onda reče: u posljednje dane izliću svog duha na svako tijelo. Na svako tijelo. Na svako tijelo. To znači da je sve za nas sve. Punina duha je za nas sve. Sve je od njega za nas sve. Zašto mi to ne uživamo? Jer ne žudimo, a on poštuje našu slobodnu volju. On nam može dati, to je važan princip, onoliko koliko žudimo, to jest koliko smo žedni i gladni. Blaženi su gladni i žedni, oni će se nasitit i napojit. Matej 5:6. U posljednji veliki dan blagdana Isus ustade i povika: ako je tko žedan, neka dođe k meni, bilo tko, i neka pije, neka uzme, neka utaži svoju žeđ. Hvala tebi Isuse, tko vjeruje u mene, jel tako kaže? Kako pismo kaže, iz njegove će utrobe poteć potoci žive vode, ili iz njegovog unutarnjeg čovjeka gdje prebiva Duh Sveti Boži. Evo, o tome smo i sinoć govorili, objašnjavajući ponovo trojstvo koje je u čovjeku i koje čovjek jest. Trojstvo po prvim Solunjanima 5:23, duha što je božansko u njemu, duše što je stvarni čovjek ili unutarnje ja, i tijela u kojem on prebiva zbog zadatka kojeg ima u svijetu. To je trojstvo u čovjeku i trojstvo koje je čovjek. I čovjek jest duša, i ta duša u sebi ima božanskog duha. I pitanje se postavlja, na koji način duša, posuda života, može biti ispunjena u punini sa Duhom Svetim Božim, što je naš konačni cilj, pri čemu duša ulazi u sjedinjenje sa Ocem koji je duh, i onda uživa božansku kvalitetu života. Ne radi se o tome da mi primimo samo silu za djelovanje. To je dio toga. Radi se o tome da mi primimo njega u punini i postanemo kao i on, da budemo bogovi u ljudskom obliku, sinovi svevišnjega, po psalmu 82:6. Stoga je naša podtema za sva tri dana ovog nastavka biblijske poduke o krštenju ili ispunjenju Duhom Svetim Božjem. Glad. Blaženi su gladni i žedni, blaženi su ili blago njima, jer oni hoće biti nasićeni i žeće im biti utažen. Srazmjerno, ja sam se probudio jutro sa tom objavom u srcu, srazmjerno tome koliko se mi želimo promijeniti, toliko primamo božansku snagu da se promijenimo. Srazmjerno tome koliko se mi hoćemo ispuniti Duhom Božim da bi postali jedno s njime, da bi djelovali u zajedništvu s njime za dobrobit čovječanstva, toliko ćemo i primiti. Evo Isuse, sve si čuo, ja stavljam slučaj pred tebe Isuse i molim te za blagoslov. Neka Duh tvoj Sveti Boži siđe, i to silno, moćno, na sve nas, na nas kojima srca jesu otvorena, da čujemo tvoju riječ, da te primimo u srce kao poduku i to po vjeri, i onda kao snagu da možemo djelovati u skladu s time. Po Otkrovenju 3:20, Isuse, hvala tebi na Duhu Svetom Božjem, po kojem ti djeluješ na nama, u nama i po nama, bez čega mi doista nismo sposobni učiniti ništa. Po Ivanu 15:5, ali u zajedništvu s kojim sasvim izvjesno sve. Po Filipljanima 4:13, amen Isuse, hvala te. Evo, ja se molim da se naša srca otvore, da mi ovo razumijemo. Amen. Hvala tebi Isuse. Dakle, Djela apostolska je knjiga u Bibliji koja se nalazi iza Evanđelja. Hvala tebi Isuse, a prije poslanica. I Djela apostolska bi se u stvari trebala zvati, i ja se slažem u potpunosti sa Kenneth Hagenom, jer sam doista razmislio o tome i provjerio.
trebala bi se zvat dijela Duha Svetog Božjeg u ime Isusa Krista u prvoj crkvi. Jer nisu samo apostoli čija se dijela ovdje spominju. Tu je bilo i običnih učenika poput Ananije, po kojem je Isus direktnom objavom, hvala ti Isuse, po Duhu Svetome, Pavla krstio u duhu i onda ga pozvao u službu po dijelima 9.17. Nije li tako? Tako je sasvim izvjesno. To su dijela 9. poglavlja. Onda imamo dijela 8. poglavlje, Filip evanđelista, koji nije apostol, on je evanđelista. Njegovo je djelovanje proglasiti poruku evanđelja i onda popratnim znacima i čudesima ljude uvjeriti da je to poruka od ozgo i krstiti ih u vodi i pripojiti Kristovom tijelu i onda on ode dalje. Dakle, Filip evanđelista. Nije li tako? I onda su tu bili proroci poput Abgara, dakle, ne samo apostoli. E sad, zašto ovo govorim? Mi bi trebali živjeti djela apostolska, jer svima nama je dostupna snaga Duha Svetoga. To je plan za cijelu crkvu. Nema Kristove crkve bez Duha Svetoga. I Kristova crkva po Duhu Svetome onda i Kristova crkva po Duhu Svetome danas treba činiti ista djela. Djela koja je Isus činio po istom duhu kojim je i on bio pomazan po djelima 10.38. Nije li tako? Hvala tebi Isuse. Dakle, isti duh, ista djela, Ivan 14.12, kao što Isus činio, jel tako, nije li tako, sasvim izvjesno je tako. Hvala tebi Isuse. S tom svjesnošću mi trebamo pristupiti svom životu u Kristu Isusu ili svom kršćanskom hodu. I onda smo ona tri dana naglasili da je Isus izrazito zapovjedio apostolima u Luki 24.49 i kasnije u dijelima prvo poglavlje stihovi 4 i 5, isti autor Luka, dijela je napisao Luka i evanđelje po Luki je napisao očito Luka, hvala tebi Isus, da je naglasio, izričito zapovjedio da se ne udaljavaju iz Jeruzalema nego da čekaju. I naučili smo da to čekajte važi za sve nas. Jer bez da primimo obećanje očevo, o čemu nastavak teksta, to znači da se obučemo u silu odozgo, da se ispunimo Duhom Svetim ili krstimo u Duhu Svetome, što je naziv za isto iskustvo, mi smo, ovo je jako važno, mi smo nesposobni učiniti išta za Isusa. Time smo mi usahli udovi Kristovog tijela ili besplodne grančice. I to je razlog zašto većina kršćana, sad govorimo doista o kršćanima, ne onima koji nisu kršćani, a nazivaju se, nego doista kršćani, ovo je za kršćane. Krštenje u duhu je za kršćane, zato što jedino kršćani mogu primjeti krštenje u duhu, jer Isus krsti u duhu Svetome. Nije li tako? Onaj koji dolazi iza mene, kojemu ja nisam dostojan cipelice podvezati, on će vas krstiti u Duhu Svetome i u ognju. Luka 3.16, volimo te Isuse i hvala tebi Isuse, amen. Nije li tako? Dakle, ovo je jako važno. Kršćani, a to je veliki broj ljudi, u crkvama, u svim crkvama ima kršćana, koji su doista kršćani. Dakle, ne oni koji nisu, a koji su članovi crkve, takvih isto ima puno. Kršćani su nesposobne učiniti išta za Isusa ako nisu ispunjeni Duhom Svetim. Jer svojim snagama, prirodnim razumom, prirodnim snagama mi to ne možemo. I to je razlog zašto imamo uokolo potpuno besplodne grančice Kristovog tijela ili usahle udove. Oni jesu primili Krista, ali žive svjetovno, nemaju snage svjedočiti, ne znaju kako uvjeriti ljude i nikakve sile za djelovanje nema u njihovom životu. Razlog tome je da su one prazne, da nisu ispunjeni Duhom Svetim, da nisu primili iskustvo koje je norma za kršćanstvo, kako i pokazuju djela apostolska. Recimo djela, hvala tebi Isuse, apostolska 8. poglavlje pokazuju da
je to bila norma, jer nakon što je Filip evanđelista propovjedao Krista i ljudi su se krstili u vodi dokazujući da su se predali Isusu, primili spasenje, bili su pozvani Ivan i Petar iz Jeruzalema da ih krste u Duhu Svetome. Prema tome, to je bila norma. Zajednica u Jeruzalemu ili prva crkva je, hvala tebi Isuse, smatrala nužnim da one što? Idu dolje u Samariju i da krste cijelu Samariju u Duhu Svetome. To je dakle bila norma. I da sad ne okrećem, Pavle u 19. poglavlju u Efezu susreće ljude, pita i da li su primili Duha Svetoga. Oni zato nisu ni čuli, većina ljudi nije ni čula zato. Pita ih, pa što ste onda primili? Pa krštenje Ivanovo, to nije dovoljno. On je propovjedao krštenje obraćenja za primanje Krista Isusa i on ih je krstio u ime Isusovo i pomolio se za njih položivši ruke i oni su primili krštenje u Duhu Svetome. I naravno cijela crkva, 120 njih u dijelima drugo poglavlje u gornjoj sobe čeka obećanje očevo koje su i primili na dan pedesetnice, jer dok su sjedili, soba se ispunila hukom kao šum jakog vjetra, ukazali su se plameni jezici, nad svakim je od njih po jedan i svi su se ispunili Duha Svetoga i progovorili u jezicima kako im je Duh davao zborit, po dijelima 2 stihovi 1 i 4. Isto tako samo Pavlovo iskustvo pokazuje da prije službe on nije, hvala ti Isuse, nije imao sve potrebno dok se nije krstio u Duhu Svetome, pa onda možemo uzeti to kao normu. Ali većina kršćana nije ispunila tu normu. I zato ja hoću da ovo razumijemo. To važi i za svećenike, to važi i za pastore, to važi i za bilo kojeg drugog vjernika. Oni su besplodni, oni su neupotrebljive, od njih nema nikakve koriste. Niko se po njima nije spasio, nikoga nisu ozdravile, nikoga oni nisu ispunili duhom, nikakvog zlog duha nisu otjerale, nikome primjerom nisu pokazali kako se slijedi Isus Krist, jer ti to svojim snagama ne možeš. Zašto mi ne možemo? Zašto normalni vjernici, kao normalni koji su u principu nenormalni, vjernici ne mogu slijediti Isusa? Pa nemaju Duha Sveta, ne možeš ga svojim snagama slijediti. Ne možeš ti bez Duha Svetoga odustati od svijeta, dignuti se iznad rodbine, ne činiti što ti drugi ljudi govore, ne ulaziti u kompromis u firme, u pokori tijelo, pa ne možeš ti to svojim snagama. I na kraju, kako nitko više nema duha, svi misle da je to normala. Ne, to nije normala, nego oni nisu pravi kršćani. Oni su prazni, nemaju Duha Kristovog i u najboljem slučaju su bebe. Bebe u Kristu, tjelesni kršćani. Prvim Korinčanima 3:3 su oni nad kojima vlada tijelo i svijet. I ako oni to ne promijene, njih će svijet i tijelo ubit. Ubit će ih. Neće više ni biti kršćani. Oni će biti ubijeni od strane Sotone, kroz grijeh, kroz požude tijela, kroz ovaj svijet. Njima će se i to malo duha što imaju utrnut i oni će, dakle, hvala te Isuse, ići stazom nazad u svijet koja vodi u propast. Dakle, sve ovo je bilo rečeno da bi mi razumjeli da postoji iskustvo, da postoji kvaliteta života u Kristu Isusu, da postoji punina milosti koja je dostupna svima i da mi bez nje ne možemo dalje, ne možemo ništa napraviti za Isusa, ne možemo se razviti, ne možemo postići naš cilj. Tek kad su, dakle, to je bilo prvo poglavlje dijela apostolskih i kraj evanđelja, Luka 24. poglavlje, to smo govorili sad na prethodne tri biblijske poduke. I onda imamo drugo poglavlje gdje se obećanje Isusovo ispunilo, to jest obećanje očevo se ispunilo kroz Isusa, jer je Duh Sveti Božji sišao po Isusu koji je bio proslavljen, to jest uzašao na nebo, sjedinio se s Ocem, dokinuo grijeh i po njemu se Duh izljeva, dijela 2:32 i 33. I to je ono, kaže Petar, što vi vidite i čujete, jer se ono što Duh Sveti čini u nama mora vidjeti i čuta, to se, jer vama izgleda kod ljudi uobičajeno da se čuje i vidi što Duh Sveti čini kroz njih. Ne, zato što nema Duha Svetoga koji čini išta kroz njih. Kad Duh Sveti nešto čini u tebi i po tebi, onda se to vidi i čuje. I ako se oko tebe ništa ne vidi i ne čuje od Isusa, to je zato što nemaš Duha Svetoga.
Volimo te Isuse, i Ivan 7.39 kaže da je to bilo rečeno u duhu, ovo primanju duha, ako smo žedni, koji je tek trebao doći, naime duh još ne bijaše došao, jer Isus još ne bijaše proslavljen. Dakle, Isus ide na nebo, to znamo djela prvo poglavlje, oni čekaju, to smo svi mi, mislim, možemo mi pokušati nešto, ali mi nikome ne možemo dati živog Isusa, oni nas slušaju, ali nam ne vjeruju. Jednostavno, mi pričamo, ali to niko, meni ljudi dolazi, dobro, zašto ja pričam, mene niko ne sluša, ja nemam nikakve razine. Zato što nemaš duha Božjega u sebi, u pravoj mjeri. Jer kad primiš Krista, onda ko da je mali plamičak zapaljen. A to nije dovoljno, to je jedva da ti živiš malo. To je samo početak. Jeste razumjeli? Ajde da vam sliku koja mi sad dolazi dam. Vi koji imate plinsko grijanje, imate plinski bojler. I taj plinski bojler može biti izgašen, i ako je izgašen, nema ništa od grijanja. Ako ćemo da bude grijanje, moramo zapaliti onaj plamičak u bojleru. I sad on onako tinja, jel tako? Jel tako? Ali ako ćemo mi da grijanje bude dobro, da se to podigne, mi moramo pojačati i onda sve bukne, jel ste razumjeli? E sad taj mali plamičak, kad primimo Isusa, tinja. I vjernici imaju Duha Svetoga aktivnog u njima, Rimljanima 8.15.16. Nisu primili duha ropstva da se opet boje, nego duha posinstva, po kojem kliču Aba Oče, hvala tebi Isus, jer Duh Božji je susvjedok našem duhu da smo djeca Božja. Dakle, imaju duha. Ali zašto ti koji jesu primili Krista ne mogu ništa napraviti za Krista? A tijelo Kristovo je djelatno tijelo kroz koje Isus kao glava po duhu koji prebiva nastavlja činiti i dovršiti ono što je započeo govoriti i činiti u tijelu iz Nazareta. Ali tako po dijelima jedan je? Zato što nemaju snagu duha, nisu se ispunile. Nit mogu imati mudrosti, nit mogu imati svjedočanstvo, nit mogu imati silna djela, a to je tijelo Kristova. I tek nakon što su se ispunili duhom, tek nakon djela drugo poglavlje, su apostoli i učenici mogli ići u svijet i činiti ono na što su pozvani kao i mi. Idite, ovo su znaci koji će pratiti one koji vjeruju. Dakle, idite u cijeli svijet i propovijedajte evanđelje svakom stvorenju, ili učinite sve narode mojim učenicima, jel tako, učeći da vrše sve što sam vam zapovjedio, krsteći ih prije toga u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Ja sam s vama sve do kraja svijeta, Matej 28.18-20. Ili idite i propovijedajte evanđelje svakom stvorenju, tko povjeruje krsti se, spasit će se, tko ne uzvjeruje, ostaće osuđen. Ovo su znaci koji će pratiti one koji vjeruju u moje ime. Hvala tebi Isuse, izgonit će zle duhove, novim će jezicima zboriti, uzimat će zmije u ruke, ako popiju što otrovno, neće im nauditi, polagat će ruke na bolesti, oni hoće ozdravljati, nije li tako? Po Marku 16.15-18. Zašto to nema u našem životu? Jer nemamo duha. A to je za sve. Ja bih htio da ovo razumije. To nije samo za jednoga. Pismo kaže da je za sve. Pismo kaže da je za sve. Dakle, dostupna nam je punina milosti i snage, svi blagoslovi, a mi životarimo na granici života i smrti, i većina umiru, koji su krenuli kao kršćani, bili bebe, ali nisu primili pravu poduku i snagu u crkvi, i na kraju su umrli na stazi života, prevarani od đavla, svladani od tijela, obmanuti od svijeta, nije li tako? Dakle, tek nakon što su primili Duha Svetoga, su učenici počeli činiti ono što im je Isus zapovjedio, a preko njih i svima nama, nije li tako? Učeći da vrše sve što sam vama zapovjedio, Matej 28.20. Znači, o njima, a oni nama. Volimo te Isuse, sve dok Isus ne dođe, koji je s nama sve do kraja svijeta, nije li tako? Tek tad je, hvala tebi Isuse, Petar počeo navješćivati evanđelje, ili Isusa kao evanđelje. Posljedica toga je bila da se 3000 duša obratilo.
Jer njegova je svrha da budemo svjedoci do kraja svijeta, djela 1.8, svim narodima, narodnostima, pucima, jezicima, svima da dovedemo Krista ili vječno evanđelje po otkrovenju 14.6. Tek tad, ne prije, je crkva imala snagu vršiti Isusovu zapovjed i ljubiti jedni druge kao što je On nas ljubio, i onda su imali sve zajedničko. Jel ovo razumijete? Tek tad su Petar i Ivan, sad prelazim, znači u dijelima drugo poglavlje se događaju dva izrazita znaka djelovanja Duha Svetoga, koji su i obilježje kršćanstva. Po otkrovenju 12.17 i otkrovenju 14.12, a to je vjera i svjedočanstvo Isusovo i vršenje zapovjedi. U drugom poglavlju, dakle ovo je jako važno, tek po Duhu Svetome, dakle nema mogućnosti za kršćanina, pričamo o kršćanima, koji nema u sebi Duha Svetoga izraženog na ovaj način, ne prilikom spasenja samo, nema mogućnosti da on svjedoči za Isusa. I zato vam kršćani, dobro me slušajte kršćane, vi u firmama, u obiteljima, u svijetu, jednostavno ne možete prevaliti ime Isusova. Strah vas je i nemate snage, vrag vas ne pušta. To vam je razlog zašto. Nije dovoljno da vam Isus u srcu, mora biti na ustima. Matej 10.32 i 33, Mark 8.30. Zašto nitko oko tebe ne zna? Mene pitao, pa kako ću ja početi svjedočiti o Isusu? Pa ja otvorim usta i počnem govoriti o Isusu, jel to dobar početak? Kako ćeš početi svjedočiti o Isusu? Otvoriš usta i onda počneš govoriti o Isusu. Da li, što ću reći o Isusu? Pa što ti je u srcu o Isusu, po Mateju 12.34, to će ti izlazi kroz usta. Je li tako ili nije tako? Zašto kršćane, govorimo kršćanima, uočimo, ne govorimo nevjernicima, i ne govorimo tradicionalnim nevjernicima koji su članovi crkve, ali nisu primili Isusa. Govorimo kršćanima koji su bebe u Kristu. Njihova je odlika da su svladani od tijela i od svijeta, i niko živ ne zna da su kršćani. Nikakve koristi od njih za Kristovo tijelo. Zamisli Kristovo tijelo, sad gledaj moje tijelo, jer je to valjana slika, tako i vi, jedno je tijelo, udova mnogo, tako i Krist, nije li tako, svi smo mi po jednom duhu kršteni u jedno Kristovo tijelo, 1. Korinčanima 12, stihovi 12-13. Sad zamisli mene, zamisli tijelo, i ja sam sad i tijelo, i ja sam i duša u tijelo, dakle duša je Krist, a tijelo je crkva. I sad zamisli mene duša, svjestan sebe i tijela, i onda ja jednostavno imam usahle noge i ruke, a trebam nešto napraviti. E, to su bebe kršćane. Od njih nema nikakve koriste. Oni misle samo na sebe. Svijet vlada nad njima, tijelo vlada nad njima, i niko oko njih ne zna da su kršćani. Oni uvijek ulaze u kompromis u obitelji. Hvala ti Isus, uvijek se stide govoriti o Isusu. Strah ih je da nešto ne izgube. Znate zašto je to tako? Ponavljam, govorimo o kršćanima. Jer nemaju duha. Svojim snagama ne mere. Tek nakon što su pri... I Petar, evo, jadan Petar je išao pecat nakon Isusovog uskrsnuća. A što će? Što će? Nakon toga više nije pecao. Pecao ljude kako i treba. Ja sam isto primijetio kod ljudi, znaš, oni bi išli u službu, ali ne znao što će, onda pecaju, što će? Se razume, ali kad primiš duha, odmah znaš što ćeš. Duh te upravlja. Duh te upravlja, Rimljanima 8.14. Dakle, ovo je važno. Tek nakon što su primili krštenje u Duhu Svetome, ne spasenje. Spasenje su primili po poruci Evanđelja. I Duh Sveti Boži je u njima živ. Volimo te Isuse, jer grijeh je dokinut, imaju svjedočanstvo da su djeca Božja. Isus, sad su upoznali. Isusu su predali život. Rimljanima 8, stihovi 15 i 16, pazimo. Ali tek nakon što su se krstili u Duhu Svetome, ili ispunili Duhom Svetim, ili obukli u silu odozgo, su oni mogli svjedočit, druge prives Kristu,
jer to je plan, da se duše spase i živjeti ljubav na koju smo pozvani. To su vam djela drugog poglavlja. To je temelj kršćanstva. Vjera Isusova, svjedočanstvo Isusovo i zapovjedi Božje. Vjera Isusova, svjedočanstvo Isusovo i zapovjedi Božje. Otkrovenje 12, 17 i 14, 12. To se jasno vidi po onome što je Petar učinio, koji je propovjedao i 3000 duša se pripojilo tijelu Kristova. To je vi pogledajte kroz djela apostolska. Mi bi trebali živjeti u djelima apostolskim. To je za nas, to smo mi, crkva Kristova. Pazi, i odmah u drugom poglavlju imate hvala tebi Isuse, s time smo završili zadnju biblijsku poduku u Splitu. Dijela 2:42-47, sve im je bilo zajedniško. Koliko vi znate ljudi u kršćanstvu, pa onda proda sve, pazi, i onda podijeli u zajednici. Ne mislim da da nekome, pa ovaj nešto s time radi, ne, ovo na ovaj način. Da se proda samo da bi se namirile potrebe i da bi se promicalo evanđelje. Ne za izgradnju crkava i ostalih ovih stvari koje nema veze s evanđeljem, nego ovo biblijski. Zato mi upiremo, kad mi spomenu, ovo je jako važno, kad mi u hvala tebi Isusa, u podukama vezanim za davanje, spominjemo Isusove upute o prodavanju, mi naglašavamo po Luki 12:33 da prodaj i daj za milostinju. Znači, ne prodaj i daj neko, ne, prodaj i daj milostinju. Znači, ti se odvoji za ljubav. Pazi, nisu oni bili u stanju to bez duha Božje ljubavi koji se izlije u njih. Kad se taj duh Božji izlije u tebe, vjerujte mene, to sam isto već svjedočio, ti se jednostavno rastočiš po ljudima. Nema barijere u tebi između tebe i njega. To ti napravi duh ljubavi. Zašto to inače nije u crkvama? Što se tiče oni koji su na propovjedaonici i oni, zato što i oni koji su, jer nemaju duha Kristove ljubavi. Jeste razumjeli ovo? Jer nema duha Kristove ljubave. Ako u crkvi bilo kojoj, bilo gdje vrhuška ne namiruje osnovne potrebe ljudi u crkvi, to je zato što nemaju Kristovog duha ljubavi, nisu kršteni u duhu. Jer da su kršteni u duhu i da imaju duha ljubavi, onda u crkvi ne bi nitko oskudjevao u ničemu. Ste razumjeli? A vi čuli ste me već, ne prohtjeve. Nismo za prohtjeve, imaju ljudi svakake. Ne, o, niko, pazi, dijelili se svima kako bi komu trebalo. Dakle, tek, a to važi i za nas, s njihove strane, ovi koji su primili su dijelili kako je kome trebalo. A s ove strane su prodavali pa bi davali da bi se dijelilo. To nije moguće bez duha ljubavi, a to je plan, tako je na nebu. Dakle, nit mi možemo vršiti zapovjede da ljubimo jedni druge kako što je on nas ljubio, nit mi imamo svjedočanstvo i vjeru Isusovu da možemo druge privesti Kristu. Jednostavno mučak. Znaš, ono, razbiješ jaj, otvoriš ga, unutra smrdi. Jer je unutra puno svakakog zla i nečistoće. Ovo vi razumijete. Dobro, to bi bilo drugo poglavlje, malo da se podsjetimo. Naša podtema je glad. Glad za čime? Pa moraš znaš što ti se nudi, što možeš, koliko si daleko. I onda treće poglavlje, dakle, ozdravljenje hromoga. Tek tad su Petar i Ivan mogli ozdraviti čovjeka koji je bio hrom od rođenja, jer su imali tu snagu vjere. Oni ga nisu dodirnuli. To je bila zapovjedna molitva. To nije bila molitva vjere. On je njemu rekao: u ime Isusa Krista Nazarećanina ustani hoda. On nije za njega molio. Pazi sad ovo. Petar reče: srebra i zlata, dijela 3:6, u mene nema, no što imam to ti dajem. U ime Isusa Krista Nazarećanina ustani i hodaj. Tek tad su oni mogli napraviti dijelo koje je diglo na noge cijeli Jeruzalem, pogotovo vladajuću, hvala ti Isuse, pogotovo vladajuće u crkvi tad, jer je to bilo učinjeno u ime Isusa. Oni su skrenuli pažnju na sebe, postali su meta razgovora.
To su kršćane. Hvala tebi Isuse, jer rade razliku u svom okruženju. Naprave nered, okrenu svijet koji je naopako, naopako. Pa je to svijetu naopako, a u principu je naopravo. Tek tad. Zašto ga Isus nije iscijelio, a vidio ga je svaki dan? Jer ga je ostavio kao poslasticu za Petra i Ivana, jer su ga svi znali. Volimo te Isuse i hvala tebi Isuse, evo sad kad je ovo bilo rečeno. Dakle, tek tad su oni mogli napraviti išta za Isusa. Pa ako je pitanje zašto ja ne mogu napraviti ništa, on, hvala ti Isuse, mi imamo odgovor. Dakle, čitamo, ti si kralj Isuse, ovo je iz Heginove knjige. Hvala tebi Isuse. Nakon gornje sobe se zove knjiga. To je velika knjiga o jezicima i krštenju u Duhu Svetome. To nije mala knjižica, nego velika. Nakon gornje sobe. Kenneth Hagin iz svog iskustva, ja ću naglasiti što nije skroz istinito, ali ćemo princip uhvatiti jer je princip istinit. On ukazuje o toj potrebnoj gladi da bi se moglo hvalati Isusu u našem životu, dogoditi ono što nam je dostupno u Kristu Isusu. Dakle, mora postati žudnja. Kaže on ovako, Bog će posjetiti gladna srca. Dakle, mi moramo najprije razumjeti što nam pripada, što možemo i onda shvati da mi to nismo sposobni i zašto. Ako mi nemamo, recimo, kad bi se ljudima u crkvi, jer to je i nauk čiste istine, knjižica broj 17, Kristova crkva 1, jasno govori da je obilježje istinskog kršćanina djelovanje duha. Ako nema djelovanja duha, to nije istinski kršćanin, jer je kršćanstvo nezamislivo bez djelovanja duha. To ljudi ne razumije, ali o tome govore 1. Korinčani 12. poglavlje. I kad bi se ljudima u crkvama to govorilo, oni bi shvatile da su jednostavno daleko, da nisu dovoljno primile, da nisu uzrasle. No ako se smatra da je to u redu, pa onda i oni misle da je to u redu. Mi moramo vidjeti koliko smo mi daleko od norme. Koliko smo mi daleko od Isusa i apostola koji su nam pokazali što bi mi trebali biti. To nisu kao neki apostoli pa je sad to nama nedostižno. Ne, to su djela Duha Svetoga u prvoj i svakoj drugoj crkvi. Dok god Isus ne dođe. I svrha ovih predavanja je da probudimo glad u dušama i žeđ, jer tek gladni i žedni će biti namireni srazmjerno tome koliko je glad i žeđ velika. Pa ako se pokaže koliko bi mi puno mogli postići, to bi trebalo probuditi puno gladi. Jeste razumjeli? Idealan primjer za to je u Starom Zavjetu odnos između Ilije i Elizeja. Hvala tebi Isuse koji mu je bio najprije pomoćnik. I onda je vidio kakva se sve, vidio je kakva se sve čudesa događaju kroz Iliju koji je tad bio prorok Božji u narodu. I kad je čuo da njegov gospodar treba biti uzet na nebo, nije bilo puno koji su bili uzeti na nebo, hvala tebi Isuse, malo i bude uzeto na nebo, ali uzeti su ljudi na nebo koji su istinske sluge, ali se to uglavnom ne pokazuje jer to radi ljudima nered. Ali evo Ilija je bio jedan, Enoh je bio drugi, hvala tebi Isuse. I onda je Elize vidio kakva sve čudesa Bog radi kroz Iliju. I prije nego što je njegov gospodar bio uzet na nebo, kad ga je ovaj pitao što hoćeš da ti učinim, ovaj nijednostavno ga htio ostaviti na miru. E tako mi govorit ćemo mi o tome. Mi ćemo govoriti, ne nužno na sad ovdje u Šibeniku unutar ove podteme, to je sigurno ne, ali mi ćemo govoriti o toj odlučnosti da ne odustaneš dok ne dobiješ do kraja. On nije odustao, on mu je tri puta rekao, ostani na Jordanu, ostani u Gilgalu, on jednostavno ga nije htio pustiti. Tako mi moramo ići dok ne dobijemo, ali moramo znaš što. I onda ga je pitao, hvala ti Isuse, što hoćeš da ti učinim? Zamisli sad, ja hoću duplu mjeru tvog pomazanja. Duplu mjeru tvog pomazanja. Znači duplo. Kaže on, puno tražiš, ali ako budeš sa mnom, kad budem uznesen, dobit ćeš. I onda je bio i sišao je Ilin plaš na njega i kasnije vidimo u drugim kraljevima prvih 13 poglavlja da Elize je činio više čudesa nego Ilija. Zamisli to.
glad. Glad za čime? Hvala tebi Isuse, Bog će posjetiti gladna srca. Kenneth Hagin govori, on ima veliku službu i dobrano je bio u duhu. Iako mi ćemo naučiti u ovim predavanjima, on nema ni ovdje čistu istinu. Ima koliko ima i čista istina otvara prostor za ovo njegovo iskustvo. Pa ćemo naučiti je fora, ali ne danas. Nikad nećeš uistinu početi duhovno rast onako kako bi trebao rast. To znači ne možeš nadvladati dok se ne ispuniš Svetim Duhom i počneš govoriti u jezicima. To je apsolutna istina. Iz vlastitog iskustva znam da u srcu svakog nanovorođenog čovjeka, znači kršćanina, žene i djeteta, postoji glad koja se ne može utažiti ničim osim ispunjenjem Svetim Duhom, posvjedočenim govorenjem u jezicima. Hoće reći da je dokaz da je čovjek ispunjen Duhom Svetim da govori u jezicima. Objave se tu ne slažu, pa ćemo i to naglasiti, ali držimo se za sad principa. Ovaj ćemo put ispravljati Kenneth Hagina što se ovog tiče, jer ovo podučavamo na svjetlu čiste istine, ali koristimo po Hebrejima 6:11-12 one koji su ustrajnošću, strpljivošću baštinili obećano, on jest. Dobro, u mom slučaju propovijedao sam već 4 godine, jer ima ljudi koji propovijedaju, ima ljudi koji služe, ima vjernika, evo i u našoj zajednici svugdje, koji su iskreni, nastojali, ništa od njih. Jel tako? Trude se, čine sve što bi trebalo, ali jednostavno ništa. Ništa. Nikoga ne dovedu u zajednicu, nikoga ne obrate, nikome ne donesu živog Isusa, nijednom od njih se ne očituje nikakav dar duha. Zašto je to tako? Ja mislim da mi moramo odgovoriti na ovo važno pitanje. Prošli put smo odgovarali, da li je to iskustvo za sve? Jer ako je za sve, onda i za tebe. Moramo razumjeti to iskustvo, što nam ono nudi, kako ući u njega, kako ga koristiti. Jer ako je to doista norma kršćanstva i mi smo bez te snage besplodni i usahle, onda mi moramo razumjeti to iskustvo. Razumjeti što je nama za činiti da uđemo u to iskustvo i razumjeti što je nama činiti da razvijemo to iskustvo. Jer naučit ćemo i tu crkva pada i oni koji su kršteni u duhu, a to znači ljudi i kod nas, oni misle da to jedno iskustvo i to je to. Misle da je to jedno iskustvo i to je to. Ne, to iskustvo, prvo iskustvo krštenja, kao da si se zaljubio prvi put u životu. Ali vi znate koliko je daleko. Zaljubio sam se od zrele ljubavi između odraslih partnera koji sazrijevaju u međusobnom kontaktu i ljubavi, zajedno služe i hvala tebi Isuse, sve više se povezuje. Pa to je otprilike kao zemlja i sunce daleko. Ali oni su se malo zaljubili i misle da je to. Ne, to je početak to. Pa ćemo ovdje direktno napast, ne danas, nego u ovim biblijskim podukama, napast ćemo tu krivu ideju da je to. I onda ljudi misle da je to ili čekaju da im se ponovo dogodi to jer ne znaju što je to. To je baš važno razumjeti gdje to ide, što on od nas očekuje. Da bi mi mogli ući u to iskustvo i rasti u tom iskustvu. Hvala tebi Isuse. Pazi. U mom slučaju propovijedao sam već 4 godine prije nego sam primio Svetog Duha i znao sam u mom duhu da sam Božje dijete i imao sam svjedočanstvo duha da sam bio spašen. Propovijedao sam i vidio sam druge kako su bili spašeni. Molio sam za bolesne i vidio ih kako ozdravljaju, pa ipak u mom duhu je bila praznina koja nikad nije bila ispunjena sve dok nisam primio Svetog Duha i progovorio u drugim jezicima. Praznina. To znaju svi koji malo bolje sagledavaju sebe. E ta praznina je glad. Mi je moramo postati svjesni, žudjeti je ispuniti. E onda će ta glad biti utažena. Hvala tebi Isuse. To je mali naslov. Bog će posjetiti gladna srca. To je naslov ovog poglavlja. Pa kaže dalje, moram imati više pod poglavlje. Sjećam se izvjesnog svjedočanstva koje sam jednom čuo, koje dokazuje ovo stajalište. Koje? Da postoji praznina, čak i ako si aktivan kršćanin.
koja se ne može ispuniti ljudskim sredstvima, nego samo strane svemogućeg Boga, i to Oca po Kristu Isusu u Duhu Svetome, koje dokazuje ovo stajalište dano od jednog denominacijskog pastora. Denominacijski bi bilo u žargonu Kenneth Hagina tradicionalne crkve, koje nemaju naravno djelovanje Duha Svetoga među njima, niti imaju darove duha, niti se to podučava. To bi bila denominacijska crkva. Mi bi rekli tradicionalna crkva. Oni ne znaju za Duha Svetoga, obnašaju razno razne crkvene običaje, ceremonije, ali nisu doista žive. To znači denominacijsko, u njegovom žargonu. Na svečanom ručku poslovnih ljudi cjelovitog evanđelja, to bi bili ovi koji propovijedaju žive cijelo evanđelja, to znači i darove duha, krštenje u duhu, jezike i tako. Baš nekoliko dana prije svečanog ručka, ovaj je pastor primio Svetog Duha u svetištu svoje crkve. Kad smo svi tamo sjeli, na tom svečanom ručku, veliki skup, blagujući zajedno, pogledao sam prema ovom sluzi. Bio sam privučen njime, jer mu je lice sjalo poput neonskog znaka u mraku. Poslije je taj sluga ustao i podijelio svoje svjedočanstvo s nama i rekao, e pa zove važno, tako sam sretan što sam danas ovdje. U prošlosti sam čuo mnogo negativnih glasina o vama momcima iz cjelovitog evanđelja i žao mi je to reći, vjerovao sam im glasinama. Ali moje srce, evo ga, ali moje srce je bilo tako gladno. Ja vjerujem da svi, da svi ljudi koji su iskreni u crkvama, recimo svećenici, pastori, časne, što mislite, zašto svi oni toliko po YouTube-u traže? Što oni traže? Svi su oni svjesni gladi, praznine u svojoj duši. Traže dodatnu poduku, traže put da se ta praznina ispuni koju njihova crkva ne daje. Jer su podložni slugama koji su i sami mrtvi u duhu. Zašto svi ti ljudi toliko traže po internetu? Što oni traže? Što žele čut? Zašto traže po internetu? Traže način kako ispuni tu prazninu. Pazi što kaže, ovo je baš tipično. Ali moje srce je bilo tako gladno i izgledalo je da ništa ne može zadovoljiti u glad. Postala je praznina i pustoš unutar mene. Iako sam godinama propovijedao i naša crkva je upravo izgradila novu crkvenu zgradu. Znate, imate propovjednike u crkvama i onda on ima još drugi posao. Pored toga živi normalan život i tako malo vikendom propovijeda. Jer tako bilo, tako su radili apostole prije nego su primili krštenje. Tad su pecali, tako malo su se druškali i to, ali poslije ne. Kad tebe taj duh zafati, papa, nema nazad. Nema nazad. To je za sve. Punina za sve. Za vas je to obećanje, djela 2.39, i za vašu djecu. Hvala tebi Isuse. Djela 39, pardon. Jer to je obećanje za vas i za djecu vaši, za sve one koji su izdaleka, koje god pozove vaš gospodar Bog. Na kraju Petrovog govora 2.39. Postala je praznina i pustoš unutar mene, iako sam godinama propovijedao i naša crkva je upravo izgradila novu crkvenu zgradu. Ovo je važno. Što sam više čitao Novi Zavjet, to više sam u svom duhu bio uvjeren da nisam imao ono što je potrebno da čovjeku zadovolji duhovne potrebe. Dakle, ako mi čitamo djela apostolska, trebali bi i evanđelja, koja pokazuje Isusov život, koji nam je prethodio, on ima istog duha. Isus je djelovao kao čovjek pomazan Duhom Svetim, ne kao Sin Boži. Filipljanima 2, stihovi 6 i 7. I što mi više čitamo Novi Zavjet, evanđelje i djela apostolska, sad ovaj put samo evanđelje i djela apostolska, mi vidimo, ili trebali bi vidjeti, prosječni vjernici, koliko su u zaostatku. Koliko su u zaostatku. Koliko su u zaostatku. Jel' tako ili nije tako? Tako je sasvim izvjesno. I trebali bi razumjeti da je Duh Sveti za sve. I da on nije prestran, pa da jednog više voli od drugog. Za sve.
Dobro, ali gdje je ta razlika, glad? Koja je razlika u tome da se ja brže mijenjam od nekog drugog, jer se želim mijenjati? Ne može on meni dati snage preko moje želje, i ako je ta snaga milosti, on bi mi rado dao, jer bi me nagura na viši stupanj zrelosti i prekršio red. Isti je princip. Ja sam se jutros probudio sa objavu u duhu, dobio sam jasnu objavu u duhu. Jasna misla mi je došla, ja znam da je to objavu u duhu, da je to isto. Na isti način kao što ovdje ljudi ne uspijevaju mijenjati sebe jer se ne žele mijenjati, na isti način ovdje ne primaju od punine duha jer ne žele primiti. Ili jer ne znaju što mogu primiti, ali prije nego što hvalati Isuse mogu željeti, moraju znati. Isti je princip. I zato je nužno probuditi glad. Zato je nužno u drugom slučaju pokazati ljudima što možemo postati u Kristu Isusu kad postižemo savršenstvo i kad se suobličavamo s njime. Što sam više čitao Novi Zavjet, to više sam u svom duhu bio uvjeren da nisam imao ono što je potrebno da čovjeku zadovolji duhovne potrebe. Dakle, mi bi trebali pročitati Djela apostolska s ovim na pameti. Denominacijski, to bi bio tradicionalni. Pastor je tada ispričao što se dogodilo prije nekoliko dana dok je moleći hodao gore dolje hodnicima njegovog crkvenog svetišta. On to kaže sanctuary, dakle tamo gdje su mu odaje u crkvi. Molio je Gospode, kad čitam noviz, što je njemu probudilo glad? Ovdje idemo. Znači, svrha ovih poduka, ova tri dana, ove podteme, nastavka biblijske poduke krštenje u duhu, je glad i što budi glad. Dakle, kad mi čitamo Djela apostolska i gledamo Isusov život i shvatimo, a to smo prošli put govorili, da je to za sve, mi moramo vidjeti da smo prazni i kratki i to treba probudi glad. I ja želim to. Pa ja vidim da to nije dovoljno. Jel tako? Ja vidim da to nije dovoljno. Da su oni imali nešto što ja nemam. Evo, zdrava pamet me uči da to za sve. Znate, jer neke crkve, zato što su sluge impotentne, uče da to nije za sve, da opravdaju sebe. A to nije u skladu sa Svetim pismom. To je norma kršćanstva. A mi ćemo naučiti, to je jedan od razloga za ove biblijske poduke, doista, da to treba rast. To je za sve, a onda ima razine toga. I opet smo si sami krivi ako smo na nižoj razini, čak i ako primimo to. Najprije smo krivi ako ne primimo to, a onda smo krivi kad primimo to, jer su dobar broj ljudi u zajednici primili, što to ne raste. Jer to može rast. Najprije smo krivi ako nismo primili to, jer ni ne znamo za to i ne znamo da nam to pripada. A onda kad smo primili to, kad smo se krstili u Duhu Svetome prvi put, onda smo krivi ako to ne raste. A kod većine ne raste, jer ne znaju što su primili, ni zašto to služi, ni kako treba rast. Pa evo, to je glavna svrha. Znači, ovo je glavna svrha. Jer rekli smo u novoj kretnji duha da dolazimo znači, na razinu gdje se nalaze ljude, i onda ih podučavamo da naprave sljedeći korak, da prime to i ovi koji su primili da napreduju, jer je opća stagnacija. Je li to dobar plan? Ja mislim da je plan izvanredan. Dakle, što sam više čitao Novi Zavjet, to više sam u svom duhu bio uvjeren da nisam imao ono što je potrebno da čovjeku zadovolji duhovne potrebe. Denominacijski pastor je tada ispričao što se dogodilo prije nekoliko dana dok je moleći hodao gore dolje hodnicima njegovog crkvenog svetišta. Možemo reći tamo gdje je, hvala ti Isuse, prostor za propovjedanje. Molio je: Gospode, kad čitam Novi Zavjet, vidim, o, volimo te Isuse, vidi. Jer ljudi vam misle doista tradicionalne da Djela apostolska nisu za njih, da je to samo za odabrane. Mogli bi oni bolje, nema tu opravdanja, ali su donekle krivi ovi koji su isti takvi. Pa što će sad oni govoriti da je to za sve kad oni to nemaju? Pa će ih razotkriti sebe. Jer kad bi ovi koji nemaju, a predstavljaju se slugama, ne mogu biti bez toga, govorili o tome, onda bi svi vidjeli da oni to nisu jer to nemaju. Zato oni ne govore o tome, jer vam ja sam princip, čisto da znate, ali nemojte to nikome reći.
Molio je gospodaru, kad čitam novi zavjet, vidim. A nije uopće teško vidjeti. Da su tvoji rani učenici imali nešto što ja nemam i ti si, to bi trebali vidjeti. E to je ovo jedna od ključnih rečenica. Vidim, ovo ćemo, tako ćemo nazvati propovjed. Gospode, vidim kad čitam novi zavjet da su tvoji rani, a kao rani, to su rani, a sad ovo dalje nema veze. Ali kaže u Mateju 28.20 učeći da vrše sve što sam vama zapovjedio. Sve. Novi, kasni, rani, stari. Volimo te Isuse. Pazi, ti si rekao svojim učenicima da ostanu u gradu Jeruzalemu dok se ne zaodijenu silom iz visine ili silom od ozgo. Na ovaj ili onaj način, ovo je zdrava pamet, mora postati zaodijevanjem snagom koje ja mogu primiti. Ako vi još niste riješili da je to za sve učenike onda i učenike sad, onda se vratite na onu prošlu biblijsku poduku, onda ovo nije za vas jer ste u dubokoj nesvijesti. Ali ako ste prošli onu nesvijest o kojoj govorimo na prošloj biblijskoj poduci, onda je sad ovo nova svijest. Ja vidim da su učenici imali nešto što ja nemam i da ja bez toga ne mogu uspješno živjeti kao kršćanin, niti se mogu mijenjati u ljubav, niti mogu drugima donijeti tebe. A to je temelj kršćanstva po Otkrovenju 12.17 i 14.12. Vjera i svjedočanstvo Isusovo i vršenje zapovjede. Ne mogu. Ne mogu. A kamo li da mogu nekome hvalati Isusa? Doista, po duhu promijeni život i donijeti mu ozdravljenje i slomiti neke spone, jarmene, osloboditi ga od tlačenja zlih duhova ili bilo što tako. Znam da sam spašen, ali ako ću nastaviti služit, moram imati više. Znam da sam spašen, ali ako ću nastaviti služit, moram imati više. Osjećam se tako nedovolja. Jer vidite kako se budi glad, pojavljuje se praznina. Praznina je tu, ali on postaje svjestan kad vidi. Kad vidi. Jel ovo razumijete? Kako se budi glad, jer on počinje vidjeti na svjetlu evanđelja, dijela apostolskih, da on nema i ta nemam je praznina i tu se javlja glad ili žulja da se praznina ispuni. E tamo idemo. To nam je tri dana glavna tema. Ja vam se sviđa tema. Osjećam se tako nedovoljan, jednostavno ne mogu stati za propovjedaonicu da opet propovjedam bez da primim nešto drugo za što sam uvjeren da mi ti želiš dati. Jer ako mi mislimo da nam on to ne želi dati, da to nije za nas, nećemo nikad tražiti. Ali smo to riješili prošli put. Ne mogu se suočiti s ljudima tako prazan. Jer ja recimo znam svećenike, ne znam ih osobno, nego sam ih vidio, izađu na propovjedaonicu, nisu oni krivi, ali to je njihovo stanje, tako drže tu naučenu propovjed, ljudi spavaju i onda nakon toga idu zapuše cigaretu i popiju si vina. Žao mi je reći, ali takvih ljudi postoji. Oni ne bi trebali biti tamo, za početak. Jeste razumjeli to? To ne smije biti tako. To ne smije biti tako. On je prazan. On nema što za dat ljudima. I on bi trebao biti svjestan ovoga. I da je to za njega. I biti svjestan odgovornost. I da će Isusu odgovarati. I žudjeti pomoći ti ljudima. I pas na koljena. I tražiti u Svetom pismu. I njega bi Isus susreo. Da mu je srce... To ovo je za njih, ja govorim. Njega bi Isus susreo da mu je srce iskreno. Onda je pastor rekao gospodu, čuo sam mnogo o pentekostalcima i jezicima i ne znam što da mislim o tome, gospod, ali želim da ovo znaš. Ako su jezici povezani sa još nečim što ja trebam od tebe, tad želim da mi ti daš jezike. Pastor je nastavio hodat gore dolje hodnicima svoje crkve, razgovarajući sa gospodom, i iznenada je podigao ruke i povikao u očaju: O Bože, čuj me, ispuni me svojim duhom.
Upravo tako Sveti Duh je pao na njega i on je počeo govoriti u drugim jezicima. Kad je Duh Sveti pao na njega, ispunio ga i on je počeo govoriti drugim jezicima, što je biblijska norma. Pa čim je iskreno zavapio? Kad je iskreno zavapio? Kad je bio svjestan svoje nedovoljnosti, praznine, jada, nesposobnosti, a srce mu je iskreno žudjelo. Jer je gledao ljude, želio im je pomoć. Ako ti je krivi motiv, nećeš primiti, čisto da znaš. Želio im je pomoć, želio im je posluži, želio im je hvala, ti se dobro, i onda je primio. O Gospode, Bože, čuj me, ispuni me svojim duhom. I upravo tako, Sveti Duh je pao na njega i on je počeo govoriti u drugim jezicima. Hvala tebi, Isuse, i volimo te, Isuse. Ovo svjedočanstvo tradicionalnog sluge je baš kao svjedočanstva mnogih ljudi koja sam čuo tokom godina. Iz ovih svjedočenja, iz riječi, dakle Božje, iz mog vlastitog iskustva znam za činjenicu da će Bog posjetiti gladna srca, ma gdje ona bila, ali mora biti glad. Blaženi su ili blagogladnima, oni će se nasjetiti. Mora biti glad. Imamo još u ovom poglavlju, ovo je knjižica o jezicima, imamo još u ovom poglavlju, hvala tebi Isuse, dva svjedočanstva, pa ćemo ih pročitati, su na istu temu, pa ćemo zaključiti za danas. Opet je bio na hvala tebi Isuse. Bio sam jedan od govornika, kaže Kenneth Hagin, na izvjesnom skupu, skupa sa episkopalnim svećenikom imena brat Peterson. Dok je podučavao taj brat o krštenju Duhom Svetim, brat Peterson je prepričao događaj na jednom od svojih skupova, kad je neki čovjek u stražnjem dijelu publike ustao i izazvao ga je. Hoće reći, počeo je galamiti protivice i govori da ovaj ne zna što govori. Kako nisu svi mogli čuti čovjeka u publici, brat Peterson, čovjek blaga govora i vrlo ljubazan, je rekao: brate, ako imaš nešto za reći, dođi ovdje dolje, odakle to svi mogu čuti. Čovjek očito uznemiren, došao je naprijed i brat Peterson mu je dao mikrofon. Čovjek je rekao: rekao sam da sam ja pastor, i spomenuo je svoju crkvu, ali da ja ne govorim u jezicima, ali ja sam upravo toliko ispunjen Svetim Duhom kao i vi ili bilo tko drugi. Ne govorim u jezicima i ne trebam govoriti u jezicima. Brat Peterson je uzeo nazad mikrofon i rekao: dragi brate, ako si ti zadovoljan s onim što imaš, nas to potpuno zadovoljava. Ako ti ne želiš ništa više od Boga, ili ako imaš sve što trebaš od Boga... O ne, ne, pastor je prekinuo, nisam rekao da ne želim više od Boga. Pa brat Peterson je rekao: zbog načina na koji si govorio, pomislio sam da imaš sve što si ikad želio od Boga. O ne, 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 čovjek je rekao, ja sam još gladan. Želio bi, i prije nego li je pastor mogao reći išta više, brat Peterson je položio ruku na njegovu glavu i rekao: Gospode, on je gladan, jednostavno mu daj više. Zamisli to. I taj tradicionalni pastor se ispunio duhom i počeo govoriti u jezicima upravo tamo i tad. A volimo te, Isus. Jel vidite koliko ljudi mogu biti uvjereni da su prava biti potpuno u krivu, jer ne znaju bolje, nisu doživjeli bolje, a ne daju se podučiti, ne priznaju autoritet riječi Božje iznad sebe, jel tako? On je bio uvjeren da je u pravu. To se dogodilo jer je čovjek bio gladan, bio otvoren da krene naprijed s Bogom. On samo nije shvaćao da će dobivanje više od Boga uključiti govorenje drugim jezicima. Ovaj je tradicionalni pastor već bio uveden u Duha Svetoga pri novom rođenju, ali tog dana je ušao u novu dimenziju svog hoda s Bogom, dublje i dalje nego što je to ikad prije bio. Svrha ovih poduka je da mi razumijemo da postoji to, i da je to iznad onog što većina misle da je dovoljna, i onda da to treba ići dublje i dalje, da postoji razina. Hvala tebi Isuse, još jedno kratko.
pod naslovom Dar gladnom srcu, govori o jednoj misionarki. To je točno ovo što bi ja htio prikazati. Kaže, misionarka je objasnila pastorima: kad sam prije mnogo godina tek stigla u Afriku kao mlada neudana žena misionar, imala sam sve one uzvišene ideje o misionarenju, kao što i današnji ljudi imaju svoje fantastične ideje o kršćanstvu, i onda od toga ništa u njihovom životu. Ideja je dobra, ali nema snage za sprovedbu. Ste to primijetili? Dobro? Ali kad sam stigla tamo, shvatila sam da je to teško. Što? Pa, misionarit. Nakon samo nekoliko mjeseci, dakle, suočena sa tolikim problemima rada na terenu, jer ljudi misle da sam ja ovako dobre volje i prpošan i da to sve raste zato što ja to svojom pamet. Oni misle da sam ja to učio na pamet, pa da znate, to vam ide po duhu. Rad na terenu s ljudima, sa tisućama problema s kojima te ljudi salječu svaki dan, se ne može obavljati bez snage duha. Ne može. Za početak, čisto da zna. Pazi, nakon samo nekoliko mjeseci, a ja sam ovdje od 2005. Sad je 2018. I sve i dalje raste, uključujući i mene i moje stanje. To vam ne ide po ljudskoj pameti, čisto da znate. To je nemoguće. Znači, pusti sad ti predavanja i ono sve čemu se ljudi dive i što ih oduševi, i to isto nije moguće ljudskom pameću, nego samo rad s ljudima. Samo se susreća sa ljudima u ovo današnje vrijeme, svakojakih stanja i imanja i raspoloženja i komentara i tako. Pa tebe bi razorilo da si u prirodnome. Zato vam ljudi nemaju službu, jer se to ne može u prirodnome. Imaju oni ideju o službi, gledali su oni možda neki film, evo, neki su i pročitali Sveto pismo, ali budući da to toliko nadilazi njihovo iskustvo, oni misle da je to samo za njih tada. Pa imate nekih crkava, recimo Jehovine svjedoci su takva crkva, oni misle da je doba čudesa i znamenja prošlo, zato što kod njih nema toga, jer nemaju duha, razumijete? Jeste razumjeli ovo? Ali samo zato što ne znaju bolje, nisu doživjeli i ne dozvoljavaju da ih se poduči bolje po Svetom pismu. Dakle, nakon samo nekoliko mjeseci kleknula sam na koljena u mojoj maloj kolibi slamnatog krova i molila: Gospode, vjerujem da si me pozvao. Vjerujem da tva ruka nad mojim životom, ali ja jednostavno nemam ono što je potrebno. Ovo je vapaj. Jer vidite di je glad? Ja nemam ono što je potrebno. Vidiš potrebu? Ja nemam. Mene osobno vam to pokreće da idem na veću razinu. Problemi koje mi on daje, koje ja ne mogu riješiti na mojoj sadašnjoj razini, mene pokreće da ja tražim više. A ja imam, ali tražim više. Jer postoji više i dublje i dalje do punine u Kristu Isusu. Po Efežanima 4.13. Do sve punine Božje po Efežanima 3.19. Gospode, znači ovu molitvu mi moramo izvući srca. To je svrha ovih predavanja. Ali prije toga mi moramo biti svjesni praznine i žudnja mora biti iskrena i s pravim motivom. Kaže: Gospode, ja vjerujem da si me pozvao, vjerujem da je tvoja ruka nad mojim životom, ali ja jednostavno nemam što je potrebno. Trebam više tebe, Gospode. Samo sam nastavila molit na taj način kad god sam mogla. To bi bila ustrajna molit. Govorit ćemo o ustrajnoj molitvi. Govorit ćemo o molitvi neodustajanja, gdje kucaš i nastavljaš kucat dok se ne otvori. Proširena verzija Mateja 7.7 kaže: tko moli, prima. Proširena kaže: tko moli i nastavlja molit, prima. Tko kuca i nastavlja kucat mu se. Tko traži i nastavlja tražit, nalazi, i tko kuca i nastavlja kucat mu se otvara. Nastavljeno, ustrajno, bez mogućnosti odustajanja. Jednostavno to ćemo imati, odlučnost da se ne odustane. To krasi sve koji su primili.
Kaže on u Jakovljevoj 5.16, proširena verzija Biblije, kaže, mnogo može ustrajna, iskrena, srdačna molitva pravednog čovjeka. Ona čini ogromnu božansku silu dostupnom, koja je dinamična u njezinom djelovanju. Ogromnu silu dostupnom. Sila je tu, ali postane dostupna ako molimo iskreno, srdačno i ustrajno. A ne, ljudi mole za nešto dva dana. Ne, ovi mi ćemo učiti o njima na ovom seminaru, na ovoj biblijskoj poduci. Oni nastavljaju moliti. Oni nastavljaju moliti. Evo, ja sam tu odvojio, mislio sam da neću spomenuti, ali evo, ipak hoću. Čućete od John G. Lake, koji je u ovoj klasi pomazanika, kako se u dijelima apostolskim govori. Kaže on ovako, ja sam bio toliko gladan sile Božje, da je to bilo sve na što sam mogao misliti. E, ti primaju. S time da je on primio takvu silu koja, znači, to jedva da ima premca. Kakvu je on silu ima? Kenneth Hagin je nekad očitava tu silu. S vremena na vrijeme, svakih par godina bi pucan iz njegove ruke izašao. Sila. Ali ovo je bilo na njemu. A on je žudio ovako. Bio sam toliko gladan za silom Božjom, da je to bilo sve na što sam mogao misliti. Ja bi vapio, cry out. Ja bi vapio Bogu za time, dok bi živio svoj dan, dok bi obavljao stvari u danu. Ja bi obavljao stvari u svom danu i ja bi vapio Bogu. Samo je na to mogao misliti. Sve više i više sam želio biti razdvojen od svijeta i biti svet i pravedan. Nisam mario što će me ta sveta sila koštat. Ja sam bio spreman plati do zadnjeg novčića. Niti sam mario koliko puta sam podbacio ili bio neuspješan. Ja bi ustao, obrisao sa sebe prašinu i ponovo pokušao. E, ja sam takav. A ne, ovi njih je strah, jedan put ne uspjeti. O, hvala tebi, Isuse. Ja bi ustao, obrisao prašinu i ponovo pokušao. Bio sam odlučan. Znači, nema ničega na zemlji čime bi se moglo usporediti tolika moja odlučnost da dobijem silu Duha Svetoga kakvu su imali Isus i apostoli. Ili da umrem dok to pokušam. Nema odustajanja. Ili da umrem dok to pokušam. Ja sam bio odlučan toliko da nema usporedbe za to na zemlji, da dobijem silu Duha Svetoga kakvu su imali Isus i apostole. Ili da umrem pokušajući. I dobio je. I dobio je. I dobio je. To je za sve. A mi ćemo učiti od najboljih. Jer pismo kaže po Hebrejima 6, 11 i 12 da od njih trebamo učiti. Misionarka je nastavila. Da, samo sam nastavila molit na taj način kad god sam mogla, ali jednog dana sam bila očajna i zavapila sam u molitvi: Gospode, ne mogu dalje. Znam da si me poslao i mrzim razočarat ljude koji me podržavaju ili plaćaju, da može i biti u misli. Ali ako ne dobijem više od tebe, morat ću odustati i otići kuće. I misionarka je nastavila: iznena sam počela izgovarati riječi koje su čudno zvučale, baš kao što ovi ljudi ovdje govore u crkvi, gdje je vidjela kako govore u jezicima. I poslije sam počela pjevati te iste neobične riječi. Postala sam tako radosna i sretna radeći to, da sam pomislila: Bog mi je dao nešto da mi pomogne po putu. Ona nije znala da se to zove krštenje u duhu i govorenje u jezicima. Nisam znala da je to dar dostupan svima. Ali svakog dana od onda, kroz zadnjih 37 godina, ostajala sam sama s Bogom i komunicirala s njime na tom neobičnom jeziku. I često sam pjevala na taj način također. To me je baš izgradilo i toliko blagoslovilo.
svjedočanstvo ove misionarke pokazuje da nije toliko važno da li osoba zna što nazvat krštenjem u Svetom Duhu i govorenjem u jezicima, najvažnije je da se primi ovaj nadnaravni blagoslov. Evo, hvala te Isus, ovdje ćemo stat, nismo mi ovo gotovi. Malo smo zafatili ovu našu podtemu, pa evo, ostanite uključeni, ozračeni, najbolje tek dolazi. Amen.